poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedne nacionalne manjine. Emisiju započinjemo s našim Slovencima koji su u svom domu predstavili zbirku pjesama Svetkovina u predvečerje, autora Božidara Brezinščaka Bagole u izdanju Matice Hrvatske. Više o njoj rekao nam je sam autor. Profesore Božidar, večeras knjižna večer s vama, što ste nam pripremili? Pa evo, to su moje izabrane pjesme. Svetkovina u predvečerje, naslov je uzet od portugalskog pjesnika Fernanda Pessoe. Meni se jako sviđao, a pošto sam već u tim lijepim godinama, tako da stvarno svetkovina pjesme su mi uvijek bile svetkovina, a i u predvečerje života. Drago mi je da je Matica Hrvatska izdavač te knjige i knjiga je izašla u biblioteci Hrvatski pjesnici u povodu moje 75. ove obljetnice i 55 godina književnog rada, prije svega pisanja, ali u posljednje vrijeme i velikog prevodilačkog rada. Kakav je osjećaj kod vas i izazvao ovo izdavanje knjige s obzirom na ove lijepe brojke koje ste naveli? Pa jedan vrlo lijep osjećaj, osjećaj volje za život. Još uvijek mi je stalo do toga da puno toga i napišem, a i puno toga prevedem. Posljednjih godina sve više prevodim, a manje pišem, odnosno više pripremam i dotjerujem postojeće rukopise, ali zato prevodim vrlo zanimljive književnike slovenske književnosti. Što bi rekli, što je zahtjevnije, pisati ili prevoditi? Pa ja mislim da je jedno i drugo jako zahtjevno, samo što je prevođenje i odgovornije, jer imate odgovornost i prema, prije svega prema autoru, a dalje prema sebi, i na trećem mjestu, odnosno na prvom, su čitatelji. Da oni to prevedeno djelo shvate kao hrvatsko djelo, a ne strano. Dakle, to je uloga prevoditelja, da prevede, da nam jednog slovenskog autora prikaže kao našeg autora na hrvatskom jeziku. Koliko je zahtjevno prevoditi sa slovenskog? Često ljudi nekako u široj javnosti misle da su to vrlo slični jezici, ali zapravo su vrlo različiti. Da, ja sam to već par puta morao dokazivati, jer komunikativni jezik je nešto drugo. Svi se mi razumijemo. Ali književni jezik i pogotovo taj umjetnički jezik nije baš lako prevoditi. Pa čak imao sam tu sreću da sam bio i živio u Ljubljani, u Beogradu i u Zagrebu. Prevodio sam svojevremeno slovenske začinjavce, slovenske književnike od 15. stoljeća do 19. na srpski. I onda sam vidio da mi je tamo bilo jedan recenzentica, doktorica, napisala da je upotrebljavam previše zapadnu varijantu tada takozvanog srpsko-hrvatskog, da je velika razlika između srpskog i hrvatskog književnog jezika, što neki govore da nema nikakve razlike. Tako je i sa slovenskim. To je, mi se doduše razumijemo, ali književnost je nešto drugo. Ipak je riječ o umjetničkom jeziku i vi morate tu jako paziti da on bude originalno dobro preveden, ali i da odzvanja na hrvatskom, da on ima svoju zvučnost na našem jeziku, kao što ima na originalu na slovenskom. Što bi rekli, koliko je kvalitetnih prijevoda slovenskih autora u Hrvatskoj? Ja mislim da ih nema baš previše. Ali da ima nekih, i prije mene su prevodili vrlo dobro, ja sjećam gospodin Brajdić ili još neki, profesor Cesar. Međutim, sada je, kao što je općenito poplava s tim pojavom interneta i raznih portala i Facebooka, da se premalo posvećuje pažnje prevođenju kao umjetničkom činu. Znate, svega i svačega možete gore naći i što najgore, više nema pravih lektora i kritičara. Toga nedostaje. Kritičnosti. Tako da prevoditelj mora biti prije svega samokritičan.
Kakva je situacija evo u Sloveniji, koliko se tamo hrvatski autori prevode i koliko kvalitetno? Jako puno. Mislim da se prevode više čak nego što i mi prevodimo Slovence i jako kvalitetno. Barem prevoditelje koje ja znam, gospođa Strasoglavec, pa Petrić, pa neke su, mogu reći, sve najbolje u njihovim prijevodima. Zadnji put kad smo bile u Slovenskom domu, bila je izložba posvećena Francu Prešernu i tad smo s vašom slovenskom kolegicom razgovarali koliko je on poznat i prepoznat u hrvatskim krugovima i nekim mlađim generacijama, što bi vi rekli? Pa ja mislim da nije dovoljno. Da je više opet po čuvenju nego po poznavanju. Znate, Prešernov dan, kulturni praznik, to još nekako znaju. Ali i možda još himna koja je njegova pjesma je slovenska himna, možda po tome, a detaljnije u njegovom pjesničkom opusu ja mislim da jako malo se zna. Premda mi imamo izvanredne prijevode njega od Gustava Krkleca do Luke Paljetka i tako dalje. Prijevodi su izvanredni, ali poznavanje sad nisam upoznat kako je on zastupljen u lektiri kod nas, ali mislim da bi ga trebalo više poznavati. Koliko dugo surađujete ovdje sa Slovencima u Masarykovoj? Ja mislim od samog početka. Tamo negdje u 93. smo osnovali društvo Hrvatsko-slovenskog prijateljstva i tada sam se ja upoznao i sa gospodinom Šoncom, predsjednikom, i tu sam već imao nekoliko tih književnih večeri i svojih originalnih dijela ili prijevoda sa slovenskog, tako da suradnja je vrlo dobra, mislim da ne može biti bolje. Što bi vi rekli, evo što ova slovenska kuća, da tako kažemo u srcu Zagreba, koliko ona znači? Ja mislim da jako puno znači za očuvanje, odnosno i njegovanje slovenske umjetnosti općenito, ne samo književnosti, nego općenito. Ja čestitam na mnogim izdanjima koje su pokrenuli i izdali. Malo je naših ljudi znalo koliki su slovenski umjetnici i na području dramske umjetnosti, slikarske umjetnosti, raznih drugih operni pjevači bili Slovenci u Zagrebu i zahvaljujući Slovenskom domu te knjige su izašle i mogu se čitati, mogu se kupiti ili pronaći u našim knjižnicama, što je jako velika stvar za... Mislim da Slovenski dom i općenito njihova ta manjinska zajednica ili savez puno znači za njegovanje i širenje slovenske kulture u Hrvatskoj. Profesor, hvala vam na razgovoru i ugodnu večer i daljni rad. Hvala i vama. Dubinu autorova stvaralaštva otkrilo je izlaganje profesora Petrača. Mi smo tu knjigu trebali objaviti, naravno, o njegovoj 75. obljetnici života, međutim, nije se to dalo izvesti i knjiga je, kako sami vjerojatno znate, objavljena u listopadu prošle godine, na vrijeme, uoči njegova rođendana, tako da je mogao proslaviti 76. rođendan sa svojim izabranim pjesmama. Dakle, lijep je naslov Svetko vino u predvečerje. I zaista kad sam dolazio s Trga Bana Jelačića, dakle od tramvajske postaje do vas u Masarykovoj, uvijek se malo pogubim i uvijek zaboravim gdje je točno ulaz u vaš dom, ali eto, snašli smo se i vidio sam da je vani predvečerje, još uvijek je bilo vani svjetlo, sad je to pao mrak, ali eto, imamo svetlovinu u predvečerje. Lijep naslov za jednu knjigu izabranih pjesama za našega Božidara Breznišćaka Bagolu, koji je naravno posebno zaslužan ne samo kao pjesnik svojeg jezika, svojeg materinjeg jezika, dakle hrvatskoga jezika ili kajkavskoga narječja ili bednjanskoga narječja ili humskoga narječja, nego je on zapravo, ako se to gleda u širim okvirima,
svakako među najznačajnijim ljudima koji povezuju dvije kulture, dva naroda, dvije države, dva susjeda, dva dobra susjeda, dakle Sloveniju i Hrvatsku. I sve ono što je on u tom smislu učinio kao prevoditelj, zaista je dragocjena stvar. Osim toga, tim smo povodom ovdje i bili višekratno, ne samo u povodu njegovih romana, njegovih vlastitih dijela, nego baš u povodu njegovih prijevoda, rekao bih, značajnih ili najznačajnijih slovenskih književnika. Rekao bih najprije da je njegova četverojezičnost, ako se to tako može reći, dakle, on osim slovenskoga, svojeg materinskog hrvatskoga i svojeg humskog govora, znade jako dobro i njemački i s njemačkoga je jezika preveo niz autora i to zahtjevnih autora. I kao takav funkcionira, gotovo bih rekao, savršeno. Dakle, to je taj most koji kažem, spaja, koji nikada ne razdvaja, nego spaja različite kulture, različite literature, različite jezike i to uvijek, naravno, s najboljom mogućom namjerom. Njegova knjiga koju je objavila Matica Hrvatska, kažem, u listopadu prošle godine, dopalo je mene da budem taj koji će tu knjigu prirediti i koji će napisati i pogovor toj knjizi. Usudio bih se reći jednu vrlo solidnu i interpretaciju Bagovina pjesništva. Kako na hrvatskom standardu, tako i na humskom narječju. O tom humskom narječju, naravno, naš će večerašnji slavljenik i oko kojega smo se iskupili, reći nešto više. A ja ću, naravno, čitati cijeli pogovor, to ne mogu, to bi bilo i za vas previše, ali naglasiti neke uporišne točke njegova pjesništva. Uvijek u životu pjesnika, bilo kojeg pjesnika, igraju veliku ulogu činjenice, stvarnost, živa stvarnost koju je proživio, koju je doživio, kroz koju je prošao. Teško je naći pjesnika, bez obzira na to je li on govori o nekim apstraktnim slikama, metaforama, čemu li, ili se referira na baš neke činjenice koje su ustanovljive u njegovu životu, uvijek je posrijedi, ako je dobra poezija posrijedi, uvijek se ona naslanja na nešto što se pjesniku zaista dogodilo, što je pjesnik doživio. Jer, kažem, nema pjesme, prave pjesme, nema bez oslonca na ono što pjesnik jest, što u sebi nosi, svijet koji vidi u sebi, svijet koji vidi oko sebe i kako ga on može kroz vlastitu poeziju tako doživljena prenijeti, a da to nama nešto znači, da nas na nešto uputi, da se usredotočimo na to što je on svojom pjesmom htio izreći. Ako smo pri samim počecima njegova stvaralaštva, tu moramo reći da Bagova zaista mora biti zahvalan velikanima slovenske književnosti, s kojima je bio u neposrednom doticaju, stjecajem okolnosti, nije važno.
kakvih okolnosti, ali je važno to da su njega, za njegova boravka u Ljubljani, pa i ne samo za njegova boravka u Ljubljani, nego i poslije toga, pa i onim teškim trenucima koje je proživljavao tamo 70. 71. godine, da se našao jedan velikan slovenske poezije, dakle, riječ je o Edvardu Kozbeku, ha, ne znam, ako bismo tražili neke usporednice, onda mislim, slovenska literatura naravno ima svoje začetke ili svoj preporod u Prešernu, ali ako je riječ o 20. stoljeću, onda o cjelovitoj slovenskoj literaturi, ako govorim ne samo o poeziji, onda mislim da Kozbek ostaje tu svakako prvo ime. Dakle, susret mladoga čovjeka, mladoga bogoslova, Božidara Brezičaka Bagole i Kozbeka u Kozbekovu stanu, odnosno najprije njihovo upoznavanje na jednoj od tribina na kojoj je Kozbek gostovao mislim, Ljubljanskoj bogosloviji ili gdje je to bilo, gdje su se valjda prvi put i vidjeli, sad jesu li razgovarali tamo ili ne, nije važno, međutim važno je to da Kozbek na Bagolu ima jedan jak, snažan utjecaj i da ga kroz sve njegove lomove, govorim o njegovoj prvoj mladosti i njegova odrastanja duhovnoga, ne samo fizičkoga, Kozbek mu je, rekao bih, prva ruka pomoć. Drugi dio emisije posvećujemo manifestaciji Priče mi na svom jeziku 2024. u kojoj su sudjelovali učenici osnovnih i srednjih škola, pripadnici nacionalnih manjina Grada Zagreba i Zagrebačke županije, polaznici materinskog jezika po modelu B i C. Manifestacija je upriličena povodom Međunarodnog dana materinskog jezika koji se obilježava 21. veljače, a ove je godine održana jubilarni 10. put. Više o svemu rekla nam je jedna od koordinatorica Maja Burger. Započeli smo 2015. godine na inicijativu kolegice Milite Orešković, učiteljice albanskog jezika, i tada na toj prvoj proslavi 2015. sudjelovali su četiri jezika, četiri manjine, albanski, mađarski, makedonski i češki, a evo ove 10. jubilarne godine imamo 9 jezika, odnosno 9 nacionalnih manjina koje sudjeluju, albanski, bosanski, češki, mađarski, makedonski, ukrajinski, ruski, srpski i poljski jezik. Danas, dakle, sudjeluje preko 100 učenika, negdje između 100-105 učenika. To su sve osnovne i srednje škole Grada Zagreba i jedna škola iz Velike Gorice u kojima se provodi nastava manjinskih jezika najviše po modelu C, mađarsko odjeljenje po modelu B i srpska gimnazija po modelu A. Materinski jezik se u Europi slavi od 2000. godine, to je, dakle, Europska unija proglasila kao važnim danom. Svakoj osobi bi se trebalo omogućiti izražavanje i stvaranje na materinskom jeziku i zapravo je važno da djeca koja, evo, imaju porijeklo iz nekog druge zemlje ili imaju ili jesu pripadnici određene manjine, da uz naravno hrvatski njeguju svoj materinski jezik ili svoj nasljedni jezik, a ovo danas je važna manifestacija na kojoj oni spoznaju puno toga jedni od drugima. Zapravo je poanta da vide da u Gradu Zagrebu ima puno govornika različitih manjinskih jezika i da svi zajedno to njeguju, te materinski jezik, kao jezik svoga srca. Očekuje nas svaka jezik, svaka manjina, odnosno škola, predstavit će se ili recitacijom, pjesmom, igrokazom,
ili plesom, a svake godine zapravo, evo, 10. put po redu imamo i zajedničku točku gdje onda zapravo nekoliko predstavnika svakog jezika nešto izvodi na svom jeziku, a na kraju svi zajedno jedinstveno u zajedništvu pjevamo, evo, konkretno danas sretan rođendan na hrvatskom jeziku. Svim prisutnima obratio se Jarmin Hođić, predsjednik koordinacije vijeća i predstavnika nacionalnih manjina grada Zagreba, koji je i otvorio manifestaciju. Često kažemo da je grad Zagreb bogat sa svojim nacionalnim manjinama, sa svojim različitostima, međutim danas je dan kada mi to pokazujemo u djelu, pokazujemo da to sve nije floskula i evo već u ovom uvodu i ovom pozdravu vidjeli ste kako mi bogatstvo imamo. A to bogatstvo danas pokazuju oni koji su nam najvrjedniji, a to su naša djeca. Naša djeca koja su budućnost ne samo naših zajednica, već i grada Zagreba u cijelosti. Iz tog razloga ne želim im oduzimati puno vremena, danas smo ovdje zbog njih, da njih gledamo i da njih podržavamo. Samo bih iskoristio prigodu da se zahvalim svim profesoricama koje su marljivo pripremale ovaj program. Zahvalio bih se svim učenicima koji sudjeluju u ovom programu. Zahvalio bih se vama kao roditeljima koji ste tu, kao njihova podrška. Htio bih poručiti učenicima da nemaju nikakvu tremu, jer mi smo tu svi kao jedna velika obitelj i da ćemo ih podržati u svakom smislu i dakako i zahvala gradu Zagrebu koji nas podržava u svim našim aktivnostima. Ja vam želim da se opustite i da uživate u onome što su nam naši najmlađi pripremili. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Bilo je to sve u ovotjednom izdanju emisije. Do sljedećeg četvrtka, srdačan pozdrav.